A već bivšeg predsjednika Srbije Tomislava Nikolića i njegove stavove komentirao je zamjenik predsjedavajućeg Državnog doma naroda Safet Softić. Sve što je govorio bilo je na tragu pogoršanja odnosa Bosne i Hercegovine i Srbije. Opreza, dodao je, mora biti i sa politikom Aleksandra Vučića. Era gospodina Nikolića je završena i dobro je što se tiče Bosne i Hercegovine da je završena, jer on je zaista čovjek koji je nekoliko puta, da kažem, uvrijedio građane Bosne i Hercegovine i to vrlo brutalno. Gospodin Vučić, koji je u istoj stranci kao gospodin Nikolić, za koga bi bilo pretpostaviti da dijeli ista politička uvjerenja kao gospodin Nikolić, jer su bili dugogodišnji i danas jesu politički partneri u svemu ovome, pokazuje neku drugu vrstu politike zadnjih godina. Naravno, i sa tom politikom moramo biti oprezni i vidjeti šta je djelo, a šta su riječi. Ja sam bio kod gospodina Vučića zajedno sa gospodinom Zvizdićem prije možda neki 3 ili 4 mjeseca. Imali smo jedan dugačak razgovor oko mnogih pitanja, kao što je bilo pitanje i revizije, pitanje ove brze ceste Sarajevo-Beograd i mnoga neka druga pitanja. I moram kazati da sam u tom ličnom kontaktu donio određeni zaključak u vezi s tim. Ja vjerujem da je gospodin Vučić kao mlađi čovjek koji pred sobom ipak ima neku drugačiju budućnost nego gospodin Nikolić. Ja vjerujem da je gospodin Vučić neke stvari drugačije postavio u svojoj politici. To na kraju krajeva primjećuje i međunarodna zajednica, to primjećuju, čini mi se, i građani Srbije.